Poljoprivreda je ovdje kroz povijest bila glavna značajka opstojnosti. Danas je možemo i moramo unaprijediti kroz fondove ruralnog razvoja. Čuvajući duhovne komponente našeg mjesta, uzdižući dostojanstvo naših obitelji, poštujući naše korijene, a gledajući u budućnost, učinimo da naše mjesto bude bolje. Budimo zajedno, ustrajni i puni optimizma. Ja sam Nikola Mirošević, sad je vrijeme za novu, srčanu i pouzdanu Blatu.